Hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, dragi prijatelji, prvašice i prvaši. Evo, došao je dan da je uhićen i doveden u Hrvatsku zločinac, krvnik iz Streljačkog Voda na Ovčari, Ivan Husnik. Ivan Husnik je po nacionalnosti Hrvat i osuđen je u Srbiji na 15 godina zatvora koji je odslužio radi Ovčare, ubijanja na Ovčari, a pošto nije srpski državljanin, pošto je hrvatski državljanin, Srbija je izručila, to jest Ministarstvo pravde Srbije je izručilo Hrvata Ivana Husnika. Ivan Husnik skrivao se u Srbiji pod imenom Ivica Atanasijević i živio je u jednom selu blizu Novog Sada. Znači, izručen je ove subote, jučer, i nalazi se u zatvoru u Hrvatskoj. Inače, osuđen je u Hrvatskoj na 8 godina zatvora, samo na 8 godina. Takvom zločincu, krvniku, koji je priznao na srpskoj televiziji da je nakon streljanja na Ovčari on gazio po našim ubijenima i da je, kada je gazio, da se jedan naš digao i onda da su upucali ga, da su pucali po njemu i dokrajčili ga. Znači, on je provjeravao da li je tko ostao živ. Taj krvnik treba dobiti doživotnu robiju. Doživotni zatvor. Rekao je na srpskoj televiziji da nema šanse da bude izručen i da bude on sam došao u Hrvatsku po cijenu vlastitog života. Evo ga, Ivan Husnik, krvnik iz Ovčare, došao je po pravdi Boga, došao je da odgovara za zločine što je činio nad svojim Hrvatima. Uvijek smo imali i izdajnika u Hrvatskoj, pa tako i u Drugom svjetskom ratu bilo je i Hrvata, četnika, pa to me ništa ne čudi. Ali ovo je jedna radosna vijest da je krvnik iz Ovčare, iz Streljačkog Voda, došao pravdi i došao u ruke Hrvatske. Hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, idemo dalje. Borba za Hrvatsku traje. Nema predaje. Hrvatska nije slobodna. Oslobodimo Hrvatsku. Hrvatsku moramo vratiti narodu. Bog i Hrvati, za dom spremni.